Početkom naredne godine očekuje se okončanje radova na izgradnji magistralne ceste Stolac-Neumčija. Vrijednost se procjenjuje na 72 miliona konvertibilnih maraka. Put bi u budućnosti između ove dvije relacije trebao trajati do 35 minuta. Izvođača na ovom zahtjevnom projektu je više, a sve rade bosansko-hercegovačke firme. Dionica magistralne ceste koju izvodi izvođač Hering je na jednoj dionici od 10 km na lotu 5-6 km. To su dionice Bačanac-Cerovica i Cerovica-Stolovi. Što se tiče same te dionice, ona je podijeljena, ovaj lot 5, cca nekih 5 km, kao i lot 6. Sastavljena je, lot 5 imamo dva potputnjaka, jedan nadputnjak, s tim da ih prate devijacije postojećih lokalnih puteva, a na lotu 6 tu imamo 4 potputnjaka također koje prate lokalne ceste, te spomenute potputnjake. Izgradnja magistralnog puta koji će spojiti Stolac i Neum teku predviđenim tokom, a radovi se odvijaju na nekoliko lotova, čak njih 7. Izvođača je više, a mi se nalazimo na jednoj od lokacija koja je, evo kao što možete vidjeti, gotovo puštena u rad. Leto napominje kako situacija sa koronavirusom i loši vremenski uvjeti mogu uvjetovati određena kašnjenja na gradilištu. Pa najviše nam se dešava ti problemi koji su vezani za koronavirus, je dovoz nekih sirovina, materijala, uvoze određenih strojeva, cajnjenje i sve ono što i svakoga sustiže koji u ovome poslu. Pridržavamo se svi potrebnih mjera kriznog stožera, ali se opet javi da određeno osoblje ili nas ili podizvođača ima problem da je mora biti u nekoj samoizolaciji. Izgradnja magistralnog puta posebno raduje turističke djelatnike u Neumu. Pogotovo Neum koji je do sad bio praktički cestovno izoliran od ostatka države. Od ovog ljeta će biti povezana dionica od Hutova do Neuma, što je uistinu super vijest i mi se nadamo sljedeće godine da će ta cesta biti u punom profilu. Naravno, i zbog domaćih gostiju i zbog aktivacije aerodroma u Mostaru, to je za nas izvrsna vijest, a i nadamo se da će samim tim zaleđe Neuma oživiti, da će se dio ljudi polako početi vraćati u zaleđe. Jedini bosansko-hercegovački grad sa izlazom na more već od 1. maja očekuje dolaske prvih turista. Tako da se mi nadamo da će Neum uistinu biti odlično popunjen, ali još čekamo na rezervacije. Polako ulaze, ali još je to mali broj rezervacija, ali evo ponavljam, nadamo se za 1. maj da će Neum biti pun i da će od 1. maja krenut sezona i nadamo se da će se nastaviti u kontinuitetu. Za sat vremena iz Mostara moderno izgrađenom cestom uskoro će se moći do Neuma bez prelaska granice. Uporedo se vode i aktivnosti oko izgradnje buduće trase obilaznice Stoca. O značaju ove dionice brze ceste Stolac-Neum u nastavku razgovaramo sa načelnikom općine Neum Draganom Jurkovićem. Dobroveče i hvala vam što govorite za našu televiziju. Evo, kao što smo vidjeli, dio ove dionice gotov će biti već do početka nove turističke sezone. Koliko će zapravo to uticati na turističku sezonu, odnosno privući ove građane Bosne i Hercegovine? Pa evo, lijep pozdrav vama i vašim gledateljima. Svakako da svaka cesta spaja, tako i ova koja se već godinama, možda negdje više od 30 godina planirana i napokon je došlo do skoro završetka. Do početka turističke sezone će imati 20 km ceste u funkciji, što je najvažnije, riješen je tunel Žaba koji je bio problem u dosadašnjem periodu i sada već osjetimo tijekom vikenda veći broj gostiju u Neumu, tako da izradom punog profila ceste mislim da će zasigurno stvoriti i nove perspektive za Neum. Osim za turiste, koliko bi gradnja ove ceste mogla značiti za lokalno stanovništvo? Svakako. Zaleđe Neuma je godinama bilo izolirano zbog te putne komunikacije. Međutim, već ovim dijelom ceste koja je sada izgrađena se otvaraju neke nove perspektive, pogotovo u tome dijelu ruralnog turizma i poljoprivrede. Znamo da je taj dio mediteranskog klima dosta pridonijeti razvoju unutrašnjosti i stanovništva koje je do sada bilo bazirano samo na područje same općine, odnosno unutrašnjost općine. Evo, dotakli ste se već nekih problema. Kažite nam koji su to još problemi u ovoj opštini bosansko-hercegovačkoj? Pa zasigurno je to kapaciteti koji se odnose na prostore samih plaža i oko plaža, znači uređenje plažnog prostora, uređenje šetnica, uređenje onoga dijela koje bi privukli turiste, odnosno građane koji dođu u Neum na odmor, da se ponovno žele vratiti i da nemaju nekakvih ružnih sjećanja na samo boravak u Neumu, nego evo čisto da imaju jednu tu lijepu situaciju, odnosno lijepu sliku Neuma nakon povratka sa odmora. Jesu li počele pripreme za ovu turističku sezonu? Zasigurno su počele, evo, već posle nove godine se pomalo krenulo. Sada je to užužban, većina hotela se planira otvoriti negdje do 1. svibnja, negdje većinom to oko 25. 26. travnja je planirano otvaranje većine hotela i zasigurno da su sve radnje uvelike krenule i da se radi na tome da se što bolje dočeka turistička sezona. A isto moramo imati u vidu i problem sa COVID-om gdje moramo imati ograničenja, moramo se paziti, moramo pridonijeti nekakvoj sigurnosti naših turista koji dolaze, tako da ćemo se organizirati u tome segmentu, odnosno imat ćemo punktove gdje ćemo kontrolirati, imati brze testove i pomoći građanima koji budu dolazili na odmor u Neum, znači da se osjećaju i da budu sigurni i od ove pandemije koja je nepredvidiva i ne znamo dokada je trajati, koji će opseg biti. Mi se nadamo da će to negdje se stabilizirati, odnosno smanjiti, ali uvijek moramo biti na oprezu. Hvala vam mnogo što ste izdvojili vrijeme i govorili za našu televiziju. Hvala vam.